lijep pozdrav iz Kaštela. Večeras sjajna svečarska atmosfera, vidite u kadru novi prvaci Hrvatske, a oni su redom. Prvo smo vidjeli kapetana čast Danijela Mandića, potom Stjepan Babić, Stipe Režić, Marko Kragić, Toni Biočić, Duje Kaliterna, Milan Karakaš, Stjepan Tešija, Teo Marin, Radoslav Hiži, Tomislav Lozančić te Hrvoje Popović, a trener jasno Predrag Krušić. Svima još jednom najiskrenije čestitke. Dakle, Kaštelani od iduće sezone su članovi A1 lige Košarkaškog saveza Hrvatske. Sjajna je večeras atmosfera. Za nekoliko trenutaka jasno vraćamo se u dvoranu u Kaštel Starome. Evo nas, cijeli gledatelji, na samom početku, dakle, susreta 9. kola kvalifikacija za popunu prve Hrvatske lige. Što se tiče tog atributa kvalifikacija, on više ne postoji od prije 3 dana u onom famoznom, sjajnom susretu na Rijeci u dvorani Mladosti na Trsatu. Novi prvoligaši tu večer pobjedom 88-83 postali su košarkaši Kaštela, igrači u svojim tradicionalnim bijelim majicama. A danas 2 minute 45 do kraja prve četvrtine, sada i 500-tinjak gledatelja u Kaštelanskoj športskoj dvorani na liniji slobodnih bacanja. Igrač sa brojem 10, Mađar u gostujućem sastavu, ispričavam se, Davorin Šivaši, oba puta ubacio je Mađar i evo -6. Sa početku druge četvrtine susreta ovdje u Kaštel Starom. 500-tinjak gledatelja u ovom trenutku je na tribinama. Jasno sljedeće veliko slavlje za nekih 5 sata vremena. U završetku ovo je trica sa brojem 5. Dakle, Stipe Režić, Hiži 1-1, Hiži teška pozicija, Režić teška pozicija i ubacio je raspoloženi Stipe Režić, 7 njegovih koševa, 50 kulica, 31, 34, Krulja za 3, bit će to jako protudar bijelih, sam pod obručem i promašuje Stipe Režić, šteta sjajna asistencija Mandića, dugo je putovala ova lopta i kada su još svi vidjeli u košu, promašio je Režić. Ovo je fin pivot okret Kristijana Razumića. Vratio se u igru i Lozančić, tu je Kaliterna, Babić, Kaliterna, desno je Mandić. I ovo su dobro odigrali Kaštelani. Kaliterna, Biočić i na Rijeci prije 3 dana kada su Kaštelani osigurali prvu Hrvatsku košarkašku ligu. Nije ovaj put pogodio Lozančić, ukrao opet loptu mladi Biočić, ima još dosta do kraja. Babić, Biočić za 3, ne za 3, ne za 2, ipak ulazi. Evo ga, drugo polovrijeme, što očekivati? Pa rekao sam na kraju prvog poluvremena da očekujem adekvatniji odgovor igrača Kaštela na početku drugog poluvremena, je vjerojatno kraj na poluvremenu. Trener Predrag Krušić malo igrače iskritizirao, tako da kažem, stvarno očekujem da se utakmica prelomi i da uđemo u jednu mirnu završnicu. Činjenica je da igrači Karlovca su igrali koliko su im Kaštelani dozvolili, a mi smo im danas zaista dozvolili puno više nego šta bi to u biti trebalo. Dakle, evo kažem, prvih 5 minuta drugog dijela odredit će put ove utakmice, znači da li će Kaštelani krenuti u 5. brzinu ili ćemo i dalje gledati utakmicu u laganom ritmu. Nadamo se ono prvo, Ivice, da će to biti 5. brzina. Evo ga, počeli odmah 2 trice, najprije Režić i sada Charles Daniel Mandić, njegov igrači Kaštela. Kaliterna, hoće li za 3, hoće i ubacit će Stjepan Babić. Nova domaća trica, 58-62.
Opet se budi i publika. I onda zaboravljen Tibor Oroši, 9 za posljednjih 5 minuta utakmice, ali na drugoj strani ubacuje Mađar Silvaši svoju treću tricu večeras, 3 je ubacio i Spudić. 62-74 plus 12. Karakaš, Lozančić, sam je Lozančić. Ovo je to što treba, brzi koš Kaštelana. Minus 6, presing domaćih, ipak uspeli su Karlovčani ući u napadačko polje. Kruljac i Karakaš, i to je prekršaj, dobro su suci vidjeli. Prekršaj Kruljca, ukrao mu je loptu Karakaš. Držati još 9 sekundi dok sudac ne označi kraj, nakon toga sve se briše, sve se zaboravlja, a prva liga ostaje. Evo je ovog trenutka završio je susret sasvim zasluženo pobjedom gostiju iz Karlovca, zasluženo 69-78. Prvi poraz domaćih košarkaša, na sreću bez posljedica, a baš kako je rekao i Ivica Čelan, za domaćine su večeras i inače u ovim kvalifikacijama igrali i ušli u prvu hrvatsku košarkašku ligu Stjepan Babić, Stipe Režić, Marko Kragić, Toni Biočić, kapetan Čaš Danijel Manić, Duje Kaliterna, Milan Karakaš, Stjepan Tešija, Teo Marin, Radoslav Kiži, Tomislav Lozančić, Hrvoje Popović, trener Predrag Krušić. A sada stotine ovih balona u znak veselja kaštelanskih košarkaša, čestitke kaštelanskoj publici, gospodinu Fištroviću koji je tu uz klub, predsjedniku Miru Klepi, glavnom sponzoru Kaštel Galeriji na čelu sa gospodinom Lukinom. Svaka čast svima onima koji su sudjelovali u ovom projektu. Ivice, završna riječ. Evo još jedan put čestitke svima, od predsjednika Mira Klepe pa do najmlađeg igrača u klubu. Zaista fantastičan uspjeh. Dogodine ćemo uživati utakmicama prve lige i zaista san svih generacija Kaštela ispunjen. Još jednom čestitke svima i pozdrav te Davaci i svim gledateljima. Hvala Ivice na komentatu i vidimo se dogodine, ali u A1 ligi. Tako je, ja se nadam da će biti zanimljivo kao i svih ovih prethodnih utakmica. A vi cijeni gledatelji malo uživajte u ovoj prekrasnoj kaštelanskoj noći. Igrači Kaštela uz ovacije sa tribina dolaze na centar. Još jednom zahvalite se svojim vjernim navijačima na odličnoj potpori. Consider it a challenge before